I never made it, but I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my stand and go out of this world and right on time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me. Yeah, wait, I think I'll last a bit longer. Find another reason to breathe this air, and that we made for ourselves. This won't be the last time. Oh, never in my life have I seen the sky light up like this. I'm far away from Earth and I wanna know if you exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me. Yeah, I knew it when I met you. I'm not the only one who's alone. Find me soon and take me home. I knew it when I saw you. I'm not the only one hanging on. Tie me to someone who will love me. Oh, never in my life did I wanna see you more than this. And every time you're lost, I wonder if you know you're missed. I'm breathing when I can, and I only hope you're watching this. I hope you know that I exist. Mission control, do you read me? Send me my coordinates lately. Mission control, am I drifting? Tie me to someone who will love me. Yeah, I knew it when I met you. I'm not the only one who's alone. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way. Every single day, I'm gonna make something great. That's my way.
stay home and save lives. Ja sam Jana i ja ostajem doma zbog svih starijih, zbog svih koje volim i zbog svih koje svojim izlaskom dovodimo u opasnost. I znam da je teško ostati doma, biti zatvoren, ali smatram da je ovo izvrsna prilika za postizanje nekakvih ciljeva ili odrađivanje nekakvih stvari za koje do sad možda nismo imali vremena i za upoznavanje samih sebe i radu na sebi kao osobi. I znam da je teško, ali još malo moramo izdržati i onda ćemo svi opet biti zajedno. Oh, won't you stay at home? Drink with your friends over the phone. You can rewatch Game of Thrones, but won't you stay at home? Oh, won't you stay? Zajedno se borimo protiv koronavirusa, zajedno smo u ovome. Ostanimo doma da bismo ostali zdravi. We are the world's people, different yet we're the same. We believe in a dream, praying for peace and healing. Bog, ja sam Hana, ovo je Boni. Bog, ja sam Heda. Naša je škola ambasador Europskog parlamenta. Prošle smo godine sudjelovale u raznim aktivnostima vezane uz Europsku uniju i osvještavanju mladih o svim mogućnostima koje ona nudi. Bili smo na izletu u Zagrebu gdje smo također upoznali i mnoge druge učenike iz Hrvatske koji su također sudjelovali u tom projektu, a 9. svibnja se slavi Dan Europe. Prošle su godine također bili izbori Hrvatske za Europski parlament. Biralo se 12 predstavnika. Evo, kao što vidite, i u ovakvoj situaciji pridržavamo mjera opreza. Držimo razmak i ono najbitnije, želimo vam reći da ostanete doma. I da izrazite ovu situaciju koja nas ujedno i zbližava. Bog! Šupa si škala. Dobar vam dan, dragi gledatelji. Dobrodošli u TV prilog u kojem nam je glavna tema učenje u virtualnom okruženju. Danas je s nama učenica 3. razreda smjera medijski tehničar elektrostrojarske škole Brankica Ladinski. Bok. U petak 13.3. ove nastavne godine objavljeno je da će se nastava od tog datuma pa nadalje održavati putem virtualnih učionica. Kako si reagirala kada si čula tu vijest? Kada sam čula vijest, bila sam jako pod stresom. Zapravo sam ju očekivala, ali bilo je pitanje vremena kada ćemo morati preći na online nastavu, ali bilo me strah kako će sve to izgledati, jer ipak kontakt uživo je drugačije nego preko online nastave. I jako sam se bojala za opće obrazovne predmete. Tamo smo bili na posljednjem satu matematike u petak i kad smo čuli vijest da se od ponedjeljka održava online nastava i sama profesorica i mi smo svi bili jako pod nekim čudnim dojmom kako će to izgledati iduće, kako su rekli, 2 tjedna. Tijekom tjedna boraviš u učeničkom domu u Varaždinu. Kako je dom reagirao kada je u javnosti izašla vijest o uvođenju online nastave? Ja sam odmah nakon nastave taj dan došla u učenički dom, srela sam svoju odgajateljicu, rekla mi je da se spakiram, odem kući što je prije moguće da zaštitim i sebe i ljude oko sebe. Obavijest po domu se proširila da moramo svi svojim kućama, preporuča se taj petak. Nije se širila nikakva panika od strane djelatnika doma ili odgajatelja, oni su bili dosta smireni, mogli smo popričati s njima, a sami učenici su nešto više paničarili i pakirali svoje stvari u žurbi. Što je najvažnije što si ponijela sa sobom kući? Ponijela sam najbitnije stvari, mobitel, laptop,
fotoaparat i sve stvari koje idu uz to. Ponijela sam svu hranu koja bi se mogla pokvariti u ta 2 tjedna, da me ne dočeka neko neugodno iznenađenje kad se vratim. Ponijela sam neke svakodnevne potrepštine, knjige naravno koje sam mislila da mi trebaju za ta 2 tjedna i nešto odjeće. S obzirom da je održavanje virtualne nastave prvobitno trebalo trajati 2 tjedna, jesi li nešto zaboravila ponijeti? Da, zaboravila sam ponijeti ono što mi trenutno stvara najveće probleme, stativ za fotoaparat. Zaboravila sam ponijeti SD karticu za mobitel koja bi mi super došla jer malo sortiram svoje podatke, fotografije, slike i tako dalje. Zaboravila sam ponijeti neke školske stvari, flomastere, olovke, bojice i tako dalje koje sam mislila da mi neće toliko trebati, ali za neke kreativne radove, za storyboard bi mi dobro došle, a morala sam se snalaziti i mislim da je to sve zasigurno još neke stvari koje trenutno mi ne padaju na pamet, ali će mi trebati u skorije vrijeme. U učeničkom domu si već 3. godinu i mjesto na kojem najviše vremena provodiš učeći je upravo to. Jesi li imala kakvih poteškoća prilikom prilagodbe na učenje od kuće s obzirom da si sve stvari vezane u školu rješavala u domu? Da, zapravo bilo mi je jako teško prilagoditi se na učenje od kuće jer sam posljednji puta učila u 8. razredu. Meni je moj dom mjesto za odmaranje i mjesto za provođenje vremena s kućnim ljubimcima i obitelji. I sad kad sam cijele dane za računalom zatvorena u sobi mi je malo teško to opet sve poloviti kako to ide. Prilagođavam se, malo mi je trebalo prvi tjedan možda najviše za prilagodbu, sad sam se već uhodila pa je malo lakše. Umjetnički si srednjoškolski smjer. Reci nam kako izgleda tvoja praktična nastava iz predmeta poput animacija, medijske prezentacije, medijski projekti i sl. Pa sa tim stručnim predmetima nastavili smo raditi kao i do sada. Većina predmeta se veže na rad na računalu, rad sa dobovim paketom alata, programa. Kod filma, na primjer, dobijemo pogledati neki film, napraviti analizu filma kao što smo i do sada, istraživanje o rediteljima, scenaristima i tako dalje. Medijski projekti se nastavljaju u nekom obliku naših osobnih projekata, neko istraživanje i također neke analize. Medijske prezentacije još uvijek radimo u Adobe After Effects programu i radimo svoje animacije, svoj intro, sliku kao pokretnu animaciju i tako dalje. Sa predmetom animacija također smo nastavili raditi u programu Adobe Animate i radimo svoju animaciju u trajanju od nekih 30 sekundi. Znači nastavili smo raditi kao što smo i do sada, samo sada to nam treba malo duže vremena pošto sve radimo sami i istražujemo i učimo, pa se malo duže zadržavamo na nekim stvarima koje bi u školi prošle puno brže. Praktične predmete možeš usvojiti vježbom pomoću alata koje koristite, ali općeobrazovni predmet ipak zahtijevaju malo drugačiji pristup. Koliko je teško savladati općeobrazovne predmete poput hrvatskog jezika ili matematike učenjem od kuće? Općeobrazovni predmeti smo zapravo najviše brinuli, hrvatski, matematika, engleski, jer imam profesorice koje stvarno jako dobro održavaju svoje predavanje i svima nam je bilo čudno, pa čak i njima, kako će to izgledati sad putem online nastave, ali zapravo dobijemo jako detaljan opis onoga što trebamo napraviti, pogotovo iz hrvatskog jezika i nemam se na što žaliti trenutno. Hrvatski smo svi savladali, što smo novo gradivo obradili, matematiku smo još na nekom ponavljanju cjeline jer smo trebali pisati ispit. Engleski nastavljamo dalje, zapravo se još nalazimo i ne nailazimo na neke nesavladive poteškoće. Prema tvom mišljenju, koje su negativne, a koje su pozitivne strane učenja i provođenja nastave u virtualnom okruženju? Pa kao negativne stvari možda bi navela prvo tu da ne možemo kao kod usmene komunikacije odmah prenijeti neku informaciju i dobiti isti tren odgovor koji prati neka i verbalna komunikacija, već moramo kod pisane čekati odgovor, slati odgovor i to traje. Sami obrađujemo gradivo bez obzira i na upute i na tutoriale koje dobijemo za izradu određenih zadataka, to traje puno duže nego bi trajalo u školi, jer treba nam duže da razumijemo nekoga, pogotovo ako su tutoriali na engleskom, neko ne razumije dovoljno dobro engleski. Treba nam duže da savladamo to gradivo nego da nam objasni profesor na kojeg smo navikli. Puno moramo istraživati
puno sami moramo istraživati prije izrade nekog zadatka da bi mogli uopće napraviti ono što se od nas traži, ali zapravo kod kuće smo, možemo se družiti sa svojim obitelji, pogotovo za mene je to dodatan plus jer sam doma, mogu sama i kuhati, mogu kod kuće spavati, nisam u domu. I povezani smo općenito kao razred, jako puno pričamo, surađujemo, raspravljamo o problemima, pomažemo jedni drugima i nije nam cilj zapravo varati i prepisivati jedni od drugih, nego savladati to gradivo jer znamo da će nam trebati kad-tad. I za kraj, reci nam koje bi ti savjete dala, što bi ti preporučila učenicima koji se ne snalaze najbolje u svijetu virtualne nastave. Prvo, duboko udahnuti i izdahnuti. Najvažnija stvar je organizirati si prioritete i organizirati svoje vrijeme. Moramo znati ono što nam je bitnije i na to se više fokusirati, na ono što nam nije toliko, odraditi zadatak svakako, ali možda ne dati 150% svog vremena. Moramo razmišljati o tome da nije niti profesorima lako, nije niti nama lako i cijeli taj proces prilagodbe sad još uvijek traje. Ali posložiti si svakako prioritete, organizirati vrijeme i uživati u vremenu sa obitelji i kućnim ljubimcima. Hvala ti na razgovoru i želim ti još puno sreće kod učenja od kuće. Hvala i vama, dragi gledatelji, na pažnji. Čuvajte se od ovog zloćudnog virusa, mislite na ljude oko sebe i na sebe. Ostanite kod kuće. Lijep pozdrav! Govore vam vladajući. Nastupa razdoblje opće karantene. Svi ste obavezni ostati kod svojih kuća. Zabranjuje se izravna komunikacija s ljudima koji nisu vaši sustanari. Pratimo vaše kretanje. Svi koji neće poštivati ove odredbe bit će smješteni u izolirane građevinske objekte. Try your best, but you don't succeed. When you get what you want, but not what you need. When you feel so tired, but you can't sleep. Stuck in rivers, and the tears come streaming down your face. When you lose something you can't replace. When you love someone but it goes to waste. Could it be worse?
ćeš reći da loše je vrijeme i možda nije najbolji dan, ali vrijeme ne utječe na mene. Ja profučko sam, ti možda brineš zbog onih na vlasti, možda imaš nemiran san, takvi moje misli neće krasti. Ja profučko sam, yeah! Sve će biti u redu, opusti se i uživaj u letu. Ja profučko sam, sve će biti u redu, opusti se i uživaj u letu. Ja profučko sam, ja profučko sam, ja profučko sam, ja profučko sam. Oko tebe možda skakuću trebe, a ja nikad nemam dobar dan. Josipa!
Every single day, I'm gonna make something great. Dobar dan svima. Iz Islamske gimnazije doktora Ahmeda Smajlovića želimo svima poslati poruku da je vrijeme da mislimo jedni na druge, jer naše dobro djelovanje može spasiti živote. Svetiji književnika Johann Wolfgang von Goethe je rekao: ne možeš birati kako ćeš i kada umrijeti, možeš samo odlučiti kako ćeš živjeti. Zato odluči ostati doma, nađi pozitivne stvari u ovome i spasi ne samo svoj život, nego i život drugih oko sebe. Ostani doma. Vrijeme je za čitanje nove knjige ili vraćanje omiljenim. Jedini tko može zaustaviti ovaj virus smo sami mi. Zato ostani doma, zaštiti sebe i druge. Ostani doma i iskoristi ovo vrijeme radeći na samome sebi, te tako doprinesi i sebi i okolini. Nekad si morao ići na bojište da pomogneš svijetu, a sada trebaš samo ostati kod kuće. Nije li to lakše? Postani general svoje kuće i svojih ukućana uz ugodne obiteljske trenutke. Budi odgovoran prema sebi i drugima i zaštiti sebe i svoje najmilije. Ostani doma, jer to je najbolje rješenje protiv ovog nevidljivog neprijatelja. Zaštiti sebe i okolinu, te iskoristi ovo vrijeme da se usavršiš u onome što voliš i želiš. Pozdrav! U ime svih učenica, učenika i djelatnika Islamske gimnazije dr. Ahmeda Smajlovića u Zagrebu, koja je od ove školske godine škola ambasador Europskog parlamenta, želim vam poručiti: ne ugrožavajte sebe i druge. Ostanite sigurni, živi i zdravi bili.
radimo kod kuće. Imamo više slobodnog vremena i vremena za obitelj. Razvijanje naših tehnoloških kompetencija. Imamo više odmora. Otežan nam je timski rad. Nerazumijevanje sadržaja. Poteškoće s aplikacijama i internetom. Loša komunikacija s nastavnicima. Prekratki rokovi i te istog razloga ponekad zadatak ne uspijemo izvršiti na vrijeme. Drage naše medicinske sestre i tehničari. Dragi naši liječnici. Dragi naši zdravstveni radnici i kompletno osoblje Županijske bolnice Čakovec. Mi smo učenici Srednje škole Čakovec, buduće medicinske sestre i tehničari. Javljamo se ovom prilikom Da vam izrazimo svoju duboku zahvalnost. na svemu što činite za nas i naše najmilije. U ovim teškim danima za sve nas. Vi nam dajete primjer Kako ustrajati kada je teško. Kako biti spreman pomoći usprkos mogućnosti zaraze. Kako se nesebično davati za drugoga. Vi nam dajete snagu da i mi izdržimo u svojim kućama. Unatoč tome što bi radije bili na odjelu sa vama. Upijali znanja, učili sestrinskoj skrbi i brizi za oboljele. stjecali nove vještine. Da kao vaši budući kolega jednog dana i mi možemo nekome pomoći. Biti profesionalci u svojem poslu kakvi ste vi sada. Stoga vas molimo, nemojte odustati. Jer mi ovisimo o vašoj upornosti i ustrajnosti. Ponosni smo što smo dio ovog plemenitog zanimanja. I što nam svojim primjerom pokazujete kakvi moramo biti. Hvala za sve što ste nam dali i naučili nas. Vjerujem da ćemo se uskoro opet sresti na dobro nama poznatim bolesničkim udjelima. A do tada vam želimo reći hvala vam. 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 Hvala vam.
Ostani doma, čuvaj sebe, a tako i druge. Zdravom prehranom i vježbanjem protiv COVID-19. Otkako je karantena započela, zadala sam si jedan cilj. A taj cilj je da poboljšam svoj način prehrane i da se još više osjećam ugodno u svom tijelu. Otkako sam započela takav način prehrane i vježbanje, osjećam se puno bolje, tako da stvarno nema nikakve negativne energije ovdje u karanteni. Pokušavam ovo vrijeme u karanteni iskoristiti što bolje mogu. Pored vježbanja, kuhanja, ovdje su naravno i zadaće koje redovito pišem i jednostavno ne trebamo gledati toliko loše ovu karantenu, jer možemo si ipak zadati neke ciljeve i ostvariti nekakve stvari koje jako dugo vremena želimo, a nismo imali vremena.